Ljudi vole kupovati, ali ne vole da im se prodaje. I to je istina. A ti ne možeš uspjeti ako nitko ne kupi ono što ti prodaješ. To nam je bio jedan od najvećih izazova i najveći preokret u poslovanju. Kad smo osmislili sustav Forever Card kluba i preporuku putem NFC kartice i umjetne inteligencije, kompletno se sve promijenilo. Dovoljno da uzmeš svoju karticu, skeniraš i kažeš vrlo jednostavno: ja koristim te proizvode za sebe, dobio sam ili dobila sam karticu. Pokažem ti kako funkcionira umjetna inteligencija koja je meni savjetovala proizvode koje su meni koristili i ja ih osobno koristim. Ispitaj, vidi koji je tvoj konkretno problem. Ili jednostavno opiše problem, a sustav umjesto tebe napravi najbolju preporuku, savjeta ili dodataka prehrani. I ono što je najzanimljivije, ako se osoba odluči iskoristiti taj popust koji dobiva, a dobiva 15% kad može naručiti preko tvojeg linka, ona može odmah naručiti proizvod i na taj način zapravo doći do konkretnih proizvoda uz tvoju preporuku bez da se išta prodava. Nisi ugnjavio, imam nešto za tebe, nego si samo podijelio ono što i sam koristiš na način na koji ti to koristiš. Ovaj alat zapravo sve mijenja. Ne prodaješ nikome ništa, samo preporučaš sustav koji inače koristiš, a on objedinjuje tvoj posao i to je ono što sve mijenja.